Iako je dan bio hladan, zaputili smo se na parking jednog trgovačkog centra. Tamo nas je odveo najmlađi kaskader u Hrvatskoj, Matija Podhraški. Koji su to vratolomi od kojih se ledi krv u žilama, provjerite u priči. Matija ima 17 godina i spada među najmlađe kaskadere u Hrvatskoj. Ovaj Kutinčanin ljubav za vratolomijama na motoru razvije u svojoj 13. godini, od kada svakodnevno radi na smišljenju i izvedbi novih, vrlo često i po život opasnih trikova. Pa sad sa ovim motorom radim trikove koji su u svijetu veoma poznati, cijenjeni. Ideja uvijek dođe sama, ne znam, prije spavanja razmišljam da bi mogao nešto novo napraviti. Matija trenira 3 puta tjedno po 2 sata. Sa svojim trikovima natječe se diljem svijeta, a u Bugarskoj osvojio i zlatnu medalju za najluđi trik. Ozljeda, lomova i to nisam ništa imao, ali je ugrabotina uvijek. Potpora Matiji stiže i od strane roditelja, ali i prijatelja koji pomno prate njegov rad. Često kada se družim, onda je pita ko ima kakvu ideju za neki trik i onda mi tako sudjelujemo. A uglavnom on to sve smisli samo. Poznajući njega, nije strašno, normalno za njega. Mata je kralj. Za prvu izvedbu trika Mati su potrebna 2 do 3 treninga, nakon čega slijedi usavršavanje. Prije sam uvijek gledao utrke s motorima i kad su motorima prolazili kroz ciljnu ravninu i to, i onda su uvijek dizali na zadnju. I meni se to svidjelo. Ja imam sad prijatelje po cijeloj Europi, pošto vozim okolo po zemljama, pa uvijek se nekako to priča. A u Hrvatskoj je dosta dobra konkurencija. Njegovi trikovi stekli su popularnost diljem svijeta, pa ni ne čudi to što ih ne otkriva tako lako, jer su neki od strane drugih kaskadera već kopirani.